Kao što znate, predsjednik vlade za sutra u 9 sati sazvao sastanak sa parlamentarnim strankama gdje bi nas trebao obavijestiti o informacijama vezanima uz incident koji se prije tjedan dana dogodio u Zagrebu. Radi se naravno o padu drona dugog 14 metara, teškog 6 tona u Zagrebu, nedaleko od studentskog doma. Ono što je bitno je prije svega da ćemo se mi tom sastanku odazvati, a drugo da ćemo na tom sastanku postaviti određena pitanja. Konkretno, pitanje tko je taj dron ispalio. Mi smo danas ponovno čuli informaciju od strane Ukrajine da oni nisu ti koji su taj dron ispalili. Sljedeće važno pitanje koje je potrebno postaviti je je li dron nosio i kakvu eksplozivnu napravu, i postavlja se još jedna stvar. Slovenski ministar obrane je nakon jučerašnjeg sastanka NATO saveza izjavio da je taj dron bio zabilježen na radarima država članica Rumunjske, Mađarske i Hrvatske, ali da nije tretiran kao letjelica, već kao samo nekakva svojevrsna greška na radaru. To je kontradiktorno sa informacijama koje smo mi zadnjih dana dobivali od strane hrvatskog ministra obrane, i to su sva pitanja na koja ćemo sutra od predsjednika vlade tražiti odgovor. Ovo je previše ozbiljna situacija da bi se informacije davale na način kako se daju zadnjih dana, a to je potpuno neprovjereno i mi imamo kontradikciju. Prvi dan nismo dobivali apsolutno nikakve informacije, pa niti one koje su bile službeno potvrđene, a nakon toga svaki se dan izlazi u javnost sa informacijama koje pobijaju jedna drugu. To nije dobar put, loše je, stvara se uzbuna kod građana, a da ne govorim o tome kako je izuzetno teško našim partnerima u Europskoj uniji i NATO savezu objasniti što se događa. Jučer sam na sastanku vodstva PES-a, Partije europskih socijalista, naše stranačke kolegice i kolege obavijestio o tome što se dogodilo, naravno na temelju onoga što mi je poznato i što je javno dostupno, ali je činjenica, i moram reći da sam oko toga izuzetno nezadovoljan, da je očito da hrvatska diplomacija nije adekvatno odradila svoj posao, jer brojni naši partneri u Europskoj uniji i NATO-u uopće ne znaju da se išta dogodilo u Zagrebu, a kamoli što se dogodilo. Hvala, izvolite. Jel vas zabrinjavate? Naravno da me zabrinjava. Zabrinjava me s jedne strane što mi ni dan danas ne znamo tko je dron ispalio, je li on bio na ispravan način praćen, zašto se nije reagiralo, koje su bile mogućnosti reakcije. To su pitanja koja zahtijevaju odgovor, ne samo da bi utvrdili što se zbilo, nego da bi osigurali da ako se ovakva situacija dogodi, bilo nad zračnim prostorom Republike Hrvatske, bilo nad zračnim prostorom bilo koje druge države NATO saveza, nemamo ponovno ovako što, jer kao što sam već rekao prošli petak, činjenica je da je samo sreća spriječila da ovaj dron ne skrene 50 metara lijevo ili desno i pogodi u objekt u kojem se nalaze ljudi. A naša sigurnost ne smije počivati na sreći.